Rustikalni stil uređenja prostora je popularan kako za stambene, tako i za poslovne prostore, a rustikalna rasvjeta se dobro uklapa kako u ovaj stil, tako i u moderne interijere. Rustikalni interijeri nikada ne izlaze iz mode, bilo da se radi o klasičnom rustičnom stilu ili o kombinaciji sa minimalizmom. I moderno rustikalni koncept je veoma popularan. Nadahnuće pronalazi u upotrebi prirodnih materijala uz jednostavne linije moderno uređenog prostora. Rustikalni stil rasvjete kao i ukupnog uređenja interijera potiče još iz vremena brojnih samostojećih kamenih kuća i koliba. Materijali koji u njima dominiraju su kamen i drvo sa detaljima od gvožđa. Rasvjeta je u početku bila na bazi voštanica i petrolejskih svjetiljki, a kasnije je dominirala plinska rasvjeta. Uvođenjem električne rasvjete, vrste i broj svjetiljki povećao se i dopunio funkciju u ovakvim prostorima. Do tada se uz svjetiljke koje su bile isključivo zidne i stone, pojavljuju i viseće i podne stojeće svjetiljke. Današnji rustikalni stil rasvjete obiluje dizajnerskim detaljima koji su dovedeni do tačke visoke umjetničke završnice. Materijali od kojih se prave su konopci, drvo, metal i staklo sa platnenim ili pergamentnim abažurima. Abažurine smanjuju efikasnost svjetiljki zbog debljine i neprovidnih materijala kao što je to nekada bio slučaj. Ipak, danas su dizajnirani tako da prigušenim svjetlom stvaraju poseban ugođaj u prostoru. Savremeni dizajn svjetiljki je nadahnut prvim električnim lampama. Tome svjedoče i rasvjetna tijela najpoznatijih svjetskih proizvođača rasvjete koji su dostupni kod nas zahvaljujući kompaniji Elko Team iz Podgorice. Rustikalni stil rasvjete može se primijeniti i u potpuno modernim prostorima, u svim prostorijama interijera ili u samo jednoj prostoriji. Naprimjer, ovakva rasvjeta bit će idealna u kuhinji, jer će se suptilno dodani rustični dekor odlično uklopiti sa modernim kuhinskim elementima. Rasvjeta svakako treba da prati stil, pa za dnevne salone odaberite jednostavne lustere i lampe sa elementima od kovanog gvožđa. Kombinujte stone, podne i zidne lampe kako biste postigli prigušen efekat i toplo opuštajuću atmosferu. Ne zaboravite na sijalice žarulje koje će dodatno doprinijeti toplom ambijentu i dati mu onaj željeni starinski štih. Vaš dom ne mora biti u nekom udaljenom planinskom dijelu zemlje da bi u njemu stvorili rustikalni ugođaj. Ovaj stil može zagrijati svaki prostor, bio on na udaljenim samotnim lokacijama, predgrađu ili u samom centru grada. Odabirom rustikalne rasvjete dodat ćete toplinu svom domu, čineći cjelokupan ambijent opuštajućim i udobnim. Ne zaboravite da je za stvaranje ugođaja u prostoru od presudnog značaja rasvjeta, a da će, ako je ona rustikalnog stila, učiniti dom prostorom koji osluškuje čovjekove potrebe i vraća ga na jednostavniji, mirniji i staloženiji put.